sada u Švedskoj, grad Norrköping. To je otprilike na sredini Švedske, centar regije Östergötland ili istočna regija. Štokholm, glavni grad, udaljen oko 120 km. U Švedsku sam došao iz Prijedora u trenutku kada je potpisivan Dejtonski sporazum. Bio je to zadnji autobus međunarodne organizacije koja je vodila izbjeglice iz Bosne i Hercegovine za Skandinaviju. Zovem se Sadeta Murić, dolazim iz Prijedora. Po rođenju i osjećanju sam Prijedorčanka, a po opredeljenju i osjećanju sam Bosanka i Hercegovka. Porodična sam, moja porodica, suprug i dvoje djece su došli sa mnom u Švedsku. Za tri dana su punih 20 godina kako smo u mjestu gdje sada živim i radim i djelujem. Po zanimanju sam prosvjetni radnik, bila u Bosni i tim zanimanjem se bavim od samog početka, odnosno nakon dva mjeseca dolaska u mjesto u kojem sad živim i radim. Pa ta 92. godina za mene je nekakva granica gdje u jednom trenutku za mene stalo i vrijeme i sva aktivnost. Tri godine rata proveo sam u Prijedoru. To je bio grad logor. Grad zbog događaja koji su se dosjetili u tom gradu od prvog dana agresije na Bosnu i Hercegovinu formiran je i Međunarodni sud za ratne zločine na prostoru bivše Jugoslavije. U mojoj porodici brat, koji je bio jedan od najuglednijih profesora Prijedorske gimnazije, bio je žrtva tog logora, tako da sam u potpunosti svjestan svih događaja koji su bili na prostorima Bosne i Hercegovine u to doba. Iz moje porodice određeni broj članova je ostao zauvijek. Neki su nađeni, neki nisu, da li će ikad, ne znamo, ali se nadamo. Ali to vreme tereta mi i dalje nosimo, ja lično. Vrijeme mi je tad stalo. Međutim, došao sam u zemlju koja ne priznaje hendikep, ne priznaje starost, invalidnost, koja smatra da život treba da teče sve dok priroda ne kaže svoje. I nakon godinu, dvije, ja sam ponovo postao nešto slično što sam bio i u Bosni i Hercegovini, angažovan društveno-politički radnik, sportski i slično. Svoju tragediju nosim sa sobom, ali za ove godine smo se naučili nositi taj ruksak tragedije, ne savijati se pod njim i ići dalje. Moj prvi susret sa Švedskom je veoma upečatljiv. Rekao sam da smo posljednji autobusi koji su napunjeni sa Bošnjacima i Hrvatima iz Prijedora, oktobar 1995. godine. Moj dan je bio 8. oktobar, dobro se sjećam, 6 sati, kada smo negdje u 13 autobusa potrpani. Izašli smo oko 2 po ponoći negdje u blizini Banje Vrućice. Bili smo 2-3 dana šumama oko Zenice. Došli smo u jedan kamp u Zenicu i tu smo doživjeli i jedan artiljerijski napad na Zenicu i tih dana se otprilike rat i završio. Nakon toga bila je jedna odiseja nas izbjeglica koje niko nije htio da primi, ni naši ni njihovi. Išli smo kroz Federaciju, kroz Herceg Bosnu, da bi na kraju se ustavili u Bosanskom Petrovcu, gdje su jedni otišli u jedno selo napušteno u blizini Ključa, a ja sam odlučio da idem dalje. Želio sam da budem građanin drugog reda u
na zapadu, a ne u svojoj vlastitoj zemlji. I preko Bihaća sam došao u Zagreb, gdje se formirao zadnji transport izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, dijela Banja Lučana sa otoka Oboljen kod Šibenika i nas ostali koji smo došli iz drugih dijelova okupirane Bosne i Hercegovine. I 21. novembar sam došao u Švedsku. Ono što je upečatljivo za nas, koji smo preživjeli rat i koji smo cijelo vrijeme spavali, da kažem, obučeni, očekujući da nas neko uhapsi i odvede u logor, je doček u gradu Istadu, gdje su pristali brodovi i ljudi koji su nas primili sa smiješkom, pitali su nas jeste li lepo putovali. Ta riječ, ja sam inače prosvjetni radnik prostor jezika, mi je puno značila. Za nas je to bio šok. A pa zar oni koji su me istjerali dočekuju me ovdje? Međutim, pokazalo se da svugdje ima dobrih ljudi i bez obzira na švedske institucije i sve ostalo, ono kako su nas obični građani primili, to nam je pomoglo da se godinu, dvije, četiri, pet ipak adaptiramo na život u toj državi. Najvažnije je zadržati dostojanstvo i ponos. Od djetinjstva sam slušala savjete svojih roditelja i upamtila sam jedan savjet kojeg sam se sjećala svih ovih godina kad je bilo najteže. U zlu se ne ponizi, u dobru se ne uzvisi. Nauči se poštovati onoga ko ne zna napisati svoje ime i onoga ko je naučnik. Ljude poštuj, nikad protiv njih ne radi, ali budi pažljiv s ljudima i obazriv. Jedan od prvih projekata, kada ja nisam bio u Švedskoj, kada je naš BH Savez nakon borbe za jezik, priznavanje našeg jezika kao ravnopravnog jezika ostalih naroda sa prostora bivše Jugoslavije, bila je i borba da integracija nije asimilacija. Mi doživljavamo i možda je to čak i normalno da u mnogim zemljama vlasti nastoje da doseljenike asimiliraju. Mi smo se tome usprotivili, rekli smo bit ćemo dio švedskog društva, bit ćemo vrijedni građani, inače smo okarakterisani kao najobrazovaniji grupa izbjeglica koja je došla tokom historije u Švedsku, ali nećemo se asimilirati. Veliki broj naših građana je već integrisan, jedni su na dobrom putu, a pogotovo naša djeca i dovedena iz Švedske, iz Bosne i Hercegovine i rođena ovdje, već su uspjeli da se etabliraju i da se lijepo osjećaju i kao Bosanci i kao Šveđani. Po rođenju su dobili švedsko državljanstvo, a mi smo im donijeli i usadili u srca i u svijest i bosanski identitet koji, nadam se, ostaće zauvijek. Počeli smo sa folklornim sekcijama kao prvi oblik očuvanja i jezika i svojih običaja. Zatim smo formirali svoje dopunske škole na bosanskom jeziku. Radile su subotom. Izborili smo status našeg materinjeg jezika koji je postao jedan od obaveznih predmeta u osnovnim i srednjim školama. Tako da smo to sve vrijeme proveli u borbi protiv asimilacije. Ta asimilacija se ne osjeća. Možda mlađe generacije u jednom momentu počinju da se ponašaju i su izjednačeni sa Šveđanima, ali sa nekim zrelim godinama osjećaju da ipak pripadaju nekom drugom podneblju, nekoj drugoj kulturi, uvažavajući i poštujući sve ono što je zatečeno. A Švedska je mnogo kulturalna zemlja u kojoj se nastoji da svaka nacija, svaka kultura ima jednak status. Vrlo su bili pozitivni. U početku, kad je trebala utješna riječ, imali smo je. Bili su jako susretljivi, bili su jako prijatni. Po prirodi su pažljivi, jako rezervisani u početku, ali razumiju i izlaze u susret. I nismo morali mi lično da brinemo ni o čemu u našem životu. Samo da ispričamo šta želimo, šta nam se desilo. Sve ostale osnovne nužnosti u životu su oni već ponudili našim dolaskom ovdje. Razumljivo je da je u prvim trenucima kada su 10.000, 30.000, 50.000 Bosanaca i Hercegovaca došlo u Švedsku ili počelo dolaziti u Švedsku,
da su bili i oni sami zatečeni velikim brojem ljudi koji su došli i za mnoge je bila nepoznanica bivša država u njenim sastavnim dijelovima. Svi su u cijelom svijetu, pa i u Švedskom, smatrani Jugoslavenima. A Šveđani su inače vrlo oprezan narod. Oni jedno vrijeme posmatraju, ispituju i onog trenutka kada se uvjere da neko vrijedi njihovog truda i pažnje, onda je sva su vrata otvorena i mi možemo sa zadovoljstvom reći da nas ima od državnih ministara do ljekara specijalista. Jedan moj učenik, Emir Henić iz Ljubije, drži predavanja po cijelom svijetu. On je jedan od najviših stručnjaka za kancere, a takvih je više u Švedskoj, tako da možemo reći da smo mi danas sastavni dio švedskog društva i da u mnogim gradovima pišemo zajednički istoriju, kulturnu, sportsku, privrednu. Naši postali smo ravnopravni. Kad govorimo o djeci, ne mislim samo na svoju djecu, jer ja sam prosvjetni radnik i ovdje i radim od 1994. godine i sva djeca su moja djeca i sva djeca su naša djeca. Kad govorimo o uspjehu naše djece, mislim na svu onu djecu koju sam ovdje upoznala, kojima sam bila, nadam se, uzor s kojima sam radila. Veliki je broj naše djece već visoko obrazovan, na prestižnim radnim mjestima, cijenjeni i to je naš najveći uspjeh. I ja sam na Bosance i Hercegovce ponosna. Mi smo individualno svi različiti, ali kad se radi o opredjeljenosti za svoj narod, svoju naciju, svoju državu, kad se radi o tome osjećaju kome pripadam, šta je moj integritet, tu smo većinom isti i jedni na druge možemo da budemo ponosni. Ja imam običaj reći mi smo svi jedni drugima ili plus ili minus. Nastojimo svi da budemo plus. Nastojimo da svakim svojim gestom, svakim svojim činom ovdje u tuđoj zemlji stvaramo lijepu sliku o našoj zemlji, našem narodu i razumjeli smo da je to naša dužnost, da mi to moramo da činimo i da vodimo računa šta činimo, jer ne činimo samo sebi, nego i svakom drugom Bosancu i Hercegovcu u Švedskoj. Švedska je već imala 100-tinjak godina organizovan društveni život. Znači, ljudi koji u slobodno vrijeme se sastaju, druže putem kružoka, dovoljno je po njihovim propisima 3 do 5 ljudi da se sastaju, da razrađuju teme koje su iz njihovog ličnog hobija, prirode, društva, kulture i tako se druže u slobodno vrijeme, pored sportskih organizacija i ostali. Mi smo se uklopili u to, oni su nam pokazali kako to treba raditi. Mi smo u početku forsirali našu nacionalnu kulturu. Onda su oni rekli, pa mi ne možemo da forsiramo, da financiramo vaše djelatnosti koje će govoriti samo o Bosni. Vi morate nešto raditi i vezano za švedsko društvo u kojem živite. Mi vas primamo kao ravnopravne građane naše države. Tako da smo mi naše teme u tim organizacijama uradili. U početku je, što je to i normalno, bilo negdje oko 125 udruženja građana u Švedskoj. Neko to je nekad ranije zvao klubovi, ali to su udruženja građana od 25 pa do 1500 članova, zavisi u kojoj sredini se nalazi. Taj sistem udruženja kasnije je formirao svoj savez koji se zove Savez bosansko-hercegovačkih udruženja. Godinama, kao i u svakoj porodici, pojedini ogranci su se izdvojili, tako da imamo omladinu, 2 saveza žena, imamo vjerske organizacije, sportske i druge, tako da je taj organizacija društvenog života putem udruženja u Švedskoj stvarno na zavidnom nivou i mi smo se uklopili u to. 20 godina prije rata, znači negdje je početkom 70. godina u Prijedoru sam u Novoj sportskoj dvorani imao priliku da susretnem iseljeničku grupu Hrvata iz Kanade. Igrali su folklor i ostalo. Pokušao sam s njima da stupim u kontakt jer sam u to vrijeme radio i u Savezu fizičkih kultura, a to je bilo u sklopu ta dvorana sportska gdje se to sve održavalo. Nisam mogao s njima da razgovaram, oni su govorili engleski, ja sam učio njemački, učio ruski, engleski mi tad nije bio toliko interesantan i nisam mogao sa njima pričati. Meni je bilo šokantno u to doba da djeca
Hrvati porijeklom ne znaju svoj materni jezik. To mi je ostalo cijelo vrijeme u sjećanju i zatekao sam ljude u Švedskoj koji nastoje da naše generacije koje dolaze, znači već treća generacija, roditelji su rođeni u Švedskoj, pa sad i njihova djeca su rođene u Švedskoj. Da se borimo da ne zaborave svoj jezik. Međutim, mi uvijek kažemo, morate djeco dobro učiti švedski da bi Šveđanima znali da kažete šta hoćete. Da bi na istom mjerom odvratili. Ali morate znati da pričate sa svojim nanom, djedom, svojim rođacima koji su u Bosni ili drugim dijelovima. Jer za koju godinu treba će vam prevodioc da vi sa svojim rodbinom u Bosni razgovarate. Tako da polažemo puno pažnje. Sistem državni nam dozvoljava da njegujemo taj svoj jezik. Biće teško, ali se moramo boriti za to. Bosnu po običaju, znači negdje od 2000. 2001. kada su ukinute barikade oko Prijedora za nas, jer mi smo doći samo do Sanskog mosta, pa malo se pomalo primicali Prijedoru, od tada smo redovno, znači 2000. godina smo redovni u Bosni i Hercegovini, tu provodimo ljeta, vrela ljeta, malo osjetljivo je to pitanje, ali pokušaju da ga kažem. Za moju porodicu je obaveza da dođemo u Prijedor, to je logoru Keratem, logoru Omarska, Hrastovoj glavici i drugim stratištima. Ja imam dvoje djece. Imam čerku i sina. I ponosna sam na obodvoje. Obodvoje su završile visoke škole. Imam dvoje unučadi, 19 i 18 godina starih. Moj unuk završava gimnaziju ove godine, već je izabrao visoku školu na kojoj će da studira. Ja sam sigurna da će sva naša djeca i djeca naše djece i dalje studirati i napredovati u Švedskoj i da će i dalje putovati u Bosnu i Hercegovinu i da će upoznati Bosnu i Hercegovinu, da će željeti da je upoznaju i da će znati odakle su njihovi roditelji, a odakle su njihovi roditelji, tamo su i njihovi korijeni. Djeca naša imaju mogućnosti za svim vrstama komunikacije sa svijetom, pa tako i sa Bosnom i Hercegovinom. I naša djeca imaju zadatak sada u narednih godina sva mjesta kao što je Srebrenica privatno otići obići i poštovati sve pale žrtve za ovo što mi danas imamo. I što će, nadam se, u budućnosti biti i ljepše i bolje izgrađeno dole odakle smo došli.